Toliko puta molimo i ne dobivamo. I znamo, Isus je govorio, vjera te tvoja spasila. Ljudi su ga samo kratko zamolili, gospodine, ako hoćeš možeš me ozdraviti, možeš me očistiti, gospodine, ovo i ono. I onda su dobili. I se svaki put rekao, vjera te tvoja spasila. Elizabeta kaže Mari, blago tebi što si povjerovala. Isus kaže, ne boj se, samo vjeruj. Onome koji vjeruje sve je moguće. Petru kaže, zašto si posumnjao? I sad se pitam, poštovani slušatelji, Isus je rekao, molite i dobit ćete. Jer onaj koji moli dobiva, kaže on. A kako to da mi molimo pa ne dobivamo? Sveti Jakov kaže, zbog pomanjkanja vjere. Jer vam je vjera teoretska, a nije praktična. Djelima treba pokazati vjeru, a ne riječima. Drugi riječ me pitanje, a što je to onda vjera? Danas bih pokušao bar neke segmente pokazati kako da dospijemo do vjere. Pogledajmo. U žici s jedne strane i boli tijela s druge strane nas priječe da mi u svojoj molitvi ne dobivamo što molimo. Sjećate se kad neki užitak uzmeš nekoliko puta da postaješ ovisnik o njemu. Zato su ljudi ovisnici o kavi, drugi o kolačima, treći o slanini, četvrti su ovisnici o cigaretama, peti o drogi, šesti o igricama, sedmi o alkoholu i tako dalje. Dakle, užici jednostavno sjednu naše tijelo, jer naše tijelo ima takozvanu memoriju. I kad nekoliko puta upišeš jednu hranu ili bilo neki užitak, onda tijelo to prihvati i onda tijelo određuje i tijelo zapravo nalaže tebi što ćeš činiti, a ne ti. Tako postaješ ovisnik o tijelu, ovisnik o užitku, ovisnik o drogi, alkoholu, cigaretama, psovki, ogovaranju, klevetanju itd. Ovisnik, dakle, o grijesima, ovisnik o korupciji, ovisnik o lažnim nekim mjestima u društvu itd. I kad na to mislimo, onda pazite, drugim riječima, ovisnik se uopće ne može sabrati na molitvu. Zašto? On može moliti, gospodine, daj me oslobodi od ovisnosti droge. Ali dokle god on sam sebe na neki način u duhu ne oslobodi, dok on sam sebi ne rekne, ja se odričem i neću više uzimati drogu. Dok on to sam, dakle, ne rekne, dok on sam ne kaže svome tijelu, ne, više se ne podlažem tebi, ne određuješ ti, ne određuje memorija, pamćenje moga tijela, ne, nego ja. Ili određujem sada novo pamćenje svome tijelu, a to je sloboda od toga užitka. Dokle god to ne kažem, moja molitva ne vrijedi. Zašto? Jer ona je teoretska, a ne djelatna. Ona nije u dijelu, nego u riječima. I ona je u zraku. I ona pokazuje da ja ne pokazujem svoju slobodu. Jer ja mogu željeti biti slobodan od droge. Ja to mogu. I od cigareta i od svega ti to možeš zaželjeti. Ali je važno, dakle, da nakon te želje ti odlučiš, ja hoću tako. I vidjet ćeš, nećeš uspjeti sam. Tada molitva stvoritelju, koji je, dakle, jači od naših grijeha i jači od našeg razorenog organizma i našeg mozga razorenog i našeg uma, on može nam dati toliko duha da se ponovno rehabilitira, da se ponovno osvježi i obnovi naša cijela organska, dakle, struktura, i da mi tada postaremo sposobni biti slobodni. S druge strane su boli. Bol je nešto što te neprestano veže u sebe. Uzdišeš, mrmljaš, tražiš lijekove, ideš liječniku, ideš u bolnicu, ideš na operacije, strah te smrti, pomišljaš najgore. I ti uopće nemaš vremena zapravo biti s Bogom. Ti se ne možeš sabrati. Probaš moliti, ne, vidiš, brbljaš molitvu, blebećeš molitvu, ali ne moliš.
I zato ne možeš izmoliti zdravlje dokle god ti ne prihvatiš svoju bolest. Ne kažeš, pa neka me boli, pa šta onda? Pa neka umrem, pa neko neće umrijeti. Dokle god ne prihvatiš dakle to, sad se mirno. Dokle god ne rekneš boli svoga tijela, šta me gnjaviš, pa šta onda? Pa neka me boli, pa neka umrem, pa neka bude ovo i ono. Dokle god to ne napraviš zapravo, tvoja molitva je prazna. Brbljanje jezika, tvoja molitva ne dopire čak ni do tvoga srca, prema tome od tvoga srca ne može ni do Boga dosprijeti. Jer tvoje srce je mobitel preko kojega molitva prelazi do Božjeg mobitela, da Bog čuje. Bog ne povezan s našim jezikom, ne, nego sa srcem. I samo ako molitva izlazi iz srca, ako iz toga srca izlazi, pa ide na mozak, pa preko mozga dođe od tog jezika, jezik pravi, dakle, to je srce napravi riječ koja ide preko mozga, u mozgu se dakle on pretvara u neurološke materijalne stvarnosti. Onda jezik pravi glas i ti fino govoriš Bogu svoju molitvu i na taj način zapravo možeš biti uslišan. A do srca svoga možeš stići tek ako oslobodiš se boli i patnje, jer patnja nas veže u sebe i ne da nam da budemo slobodni od nje. Patnja je strašno ropstvo, poštovani slušatelji, patnja. Koliki ljudi zbog patnje su izdali sebe i svoju savjest i svoju domovinu i sve, jer se strašili i bojali patnje. Veličina prvih kršćana je samo u tome što oni su nadvladali patnju. To je to bilo. Što su oni tako bili blizu Isusu, to su prva tri stoljeća, su oni duboko vjerovali. Isus je rekao, tko se odreče samog sebe, tko uzme svoj križ, ide za mnom. Ako se odreče žene, djece, tako dalje, stostruko ćeš privjetiš ovom svijetu. Dakle, Isus jasno kaže, ako ti prihvatiš svoju bol i patnju, to je tvoj križ. Ako prihvatiš svoju bolest i svoju smrt, ako prihvatiš gubitak najdraže osobe u tvome životu, gubitak kuće, gubitak domovine, gubitak rada, gubitak ovoga ili onoga, ako ti, dakle, izgubiš to i ti prihvatiš, da, gubim to, tek tada si sposoban sabrati se i svoga srca zavapit, Bože, evo moga križa. Molim te, vrati mi izgubljeno. Tek tada možeš ozdraviti. Zato vidimo, poštovani slušatelji, da čak i oni koji ne pate, recimo, mole za bolesnika, pa dolaze u njegovu kuću, pa mole devetnicu za njegovo zdravlje, vidimo da i oni stalno pričaju o bolestima. Joj, vidite, on je bolesna, joj, on je bolesna, da, pa ima mene nešto boli. I njihove litanije i njihova krunica i njihove molitve devetnica ne dolazi uopće iz srca. I onda se čude da mole, a bolesnik tako fino umre. Drugim riječima, dakle, trebamo biti mudri i pametni i znati da tek onda kad se odrečemo s jedne strane užitaka, s druge strane kad prihvatimo bol, patnju i smrt, tada naša molitva je uslišana i ta ćemo ozdraviti i ta će nam biti dobro. To je, poštovani slušatelji, napor. To nije lako. Jer svi mi sebe samo sažaljevamo. I samo sažaljenje nas onda vodi polako u depresiju. Depresija vodi onda još dalje do suicida. Onda ubiješ samog sebe, onda si ubojica. Jer kogod ubije drugog, te najteži grijeh čini. Ubiješ drugoga i sebe, jednako, ti si čovjek i drugi. I ne smiješ sebe ubiti. Samo ubojice čine teške grijehe. I mi ih donekle opravdavamo, dakle, danas u našem pastoralnom radu, samo zato što smatramo da je bio poremećena uma, da to nije u slobodi napravio, da je to u nekoj prisili, pa zbog toga ne može mu biti teški grijeh. Ali to je uvijek zlo. Drugim riječima, tek kada prihvatimo, dakle, bol i patnju i tako dalje, i kažemo, pa šta onda, pa neka umrem, pa? Tada dolazi sloboda. Pokušajte to večera samo napraviti, pa ćete vidjeti koliko prihvaćena bol, koliko prihvaćena smrt, koliko prihvaćena bolest, koliko prihvaćen gubitak donosi veliki blagoslov, ali osobito mir, osobito opuštenost, a onda sabranost. I onda molitva zapravo postaje molitva. Zašto mi tako malo učimo od Isusa Krista? Pa šta mi zapravo radimo? Pa evanđelje nije ništa drugo
nego pravila kako se zapravo moli, kako se živi, kako se uskrisava, kako se ne umire, nego prelazi u život, kako se živi uspješno, kako se konačno ljubi i tako dalje. To je knjiga koja nas uči. Ne možeš iz domaće pameti učiti moliti. Ne, to je krivo. I svi mi molimo iz domaće pameti, postavimo religiozni i svoje religioznosti, a to je jedna od struktura od organizma naše, organa naše duhovne duše. Ali iz toga nećeš naučiti moliti. Nego od Isusa. Evo, poštovani slušatelji, kako je strahovito važno učiti vjerovati.